Dobar dan, ja sam Marko Petrović iz Bistroa 75 i danas ću vam prezentirati svoju skrivenu verziju Daiquirija. Prvo ćemo staviti led da se čaša rashladi. Potom stavljamo Brugal Extra Dry kojeg odlikuje vanilija i jedna citrusna nota. Stavimo ga 6 centilitra. Ovaj koktel se pije nakon lude ljetne večeri. Potom ide jedan talijanski crveni vermut, 2 centilitra. To ćemo dati jednu finu slakoću. Zatim ćemo staviti svježi sok od mandarine. Ukoliko ne možete nabaviti mandarinu, naranča će biti ok. Isto tako 2 centilitra. Sve to ćemo staviti aromatic bitter, za malo arome, prekrasan bitter. I naravno treba nam šećera poslije lude ljetne večeri, pa ćemo staviti jednu žličicu, slobodno može 2. Stavit ćemo led na kraju, led je jedan od sastojaka koktela. I dobro pošejkati. Sve to ćemo ukrasiti jednom svježom mentom. Slobodno možemo staviti ovako šećer u prahu da bude vizualno ljepša. I svježom brusnicu. Uživajte!